Povodom završetka trogodišnje rekonstrukcije Atrija Kneževa dvora sinoć je svim zainteresiranima predstavljen cjelokupni proces kao i kratki video. Uz kompleksan i zahtjevan rad velikoga broja ljudi koji se provodio kroz tri faze, uloženo je 13 milijuna kuna, a radovi su se odvijali uz nadzor konzervatorskog odjela. Sačuvali smo svaki komad kamena koji je bio izvorni, pa i one obnove iz 18. 19. stoljeća, sve smo sačuvali. Stupovi na katu su bili, u svim potresima su padali. Dječji vrtić Leptirić Trsteno organizirao je završnu dječju predstavu Doviđenja vrtiću. Djecu je pripremao Stjepan Lazarević u sklopu projekta Linđovo blago. U programu su sudjelovale sve vrtićke grupe, a maleni su svojim nastupom oduševili mnogobrojne roditelje i prijatelje koji su se pridružili obilježavanju završetka vrtićkog druženja. U sklopu nacionalnog programa Živjeti zdravo u subotu 9. lipnja Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije organizira akciju Hodajmo do zdravlja. Pod stručnim vodstvom prošetat će se od Uvale Lapad, šetalištem Nika i Meda Pucića, ulicom Ivana Plemenitog Zajca preko Orsana do igrališta Pomorsko-tehničke škole gdje će biti organizirano i mjerenje krvnog tlaka. U galerijskom prostoru kazališta Marina Držića otvorena je izložba splitskog umjetnika Željka Bubala. Ciklus je predstavljen kao svojevrsni dnevnik umjetnika koji pripada suvremenom slikarstvu. Njegove slike nalaze se u brojnim privatnim zbirkama i muzejima Hrvatske, ali i inozemstva, a postav sinoćnje predstavio je 28 slika ovog priznatog umjetnika. Ja vam živim već dio godine na otoku Hvaru. I neke od ovih slika imaju tu neraskidivu vezu sa Hvarom. Ja se gotovo osjećam kao stanovnik toga otoka, iako nisam rođen na Hvaru. Sutra od 20:35 pogledajte reportažu Dan osnovne škole Mokošica, dok od 22:20 možete pogledati putopis Mirisi, okusi i blago Sejlona.